I pozdrav svima ljudi, ovdje je Limun. Želim vam reći prije početka videa da zapratite stranicu Handball Lives. Znači, ako volite rukomet, odite na tu stranicu, imaju najbolje rukometne slike. Prvi link u deskripciji, a sada idemo u video. Prva činjenica jeste, za rukomet kažu da je kombinacija nogometa, košarke i vaterpola. Druga činjenica jeste, postoji rukomet na pijesku koji se igra na mnogo manjem terenu i njegova popularnost se sve više povećava. Treća činjenica jeste da vjeruje se da rukomet potječe iz drevne Grčke i da je tad prvi put igran. Četvrta činjenica jeste da rukomet je drugi najveći sport u Europi poslije nogometa. U rukometu igrač smije napraviti samo jedan korak prije dodavanja lopte igraču, osim u američkom rukometu u kojem igrač smije napraviti samo jedan korak prije dodavanja. Peta činjenica koja je vrlo zanimljiva je, svi astronauti koji su išli na mjesec su kasnije imali želju igrati rukomet. Vrlo zanimljivo. Sad ćemo malo preći na igrače i reći zanimljive činjenice o njima. Johan Pettersson, švedski rukometaš, je umalo umro na terenu kada se zapucao golmana u igri 2002. godine, kada je izgubio par zubiju i umalo prokutao svoj jezik. Onda Karol Bielecki, poljski rukometaš, je u lipnju 2010. godine nastupio u prijateljskoj utakmici protiv Hrvatske. Tada je igrač u sudaru sa Josipom Valčićem teško ozlijeđeno lijevo oko. Zbog toga je 2 puta operirao oko te odlučio prekinuti igračku karijeru. Par mjeseci kasnije se vratio i utakmice igra sa specijalnim naočalama. Na prvoj svojoj utakmici nakon operacije postigao je 11 golova. I zadnja činjenica za danas je ta da je rukomet drugi najbrži sport na svijetu poslije hokeja na ledu. Uglavnom to bi bilo to što se tiče ovog kratkog videa što sam volio napraviti. Stvarno su mi se svidjela neke ove činjenice, neke imaju loke, neke su moćne, nisam neke ni znao. Uglavnom zapratite Handball Lives ako volite rukomet. To bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!